Sura 78. An-Naba. Vijest. Meka. 40 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O čemu oni jedni druge pitaju? O vijesti velikoj, o kojoj oni različita mišljenja imaju. To nije dobro. Oni će saznati sigurno. I još jednom, to nije dobro. Oni će saznati sigurno. Zar zemlju posteljom nismo učinili i planine stupovima i vas kao parove stvorili i san vaš počinikom učinili i noć pokrivačem dali i dan za privređivanje odredili i iznad vas 7 silnih sazdali i svjetiljku plamteću postavili. Mi iz oblaka vodu obilno spuštamo i činimo da uz njenu pomoć raste žito i bilje i bašče guste. Dan sudnji je zaista već određen. Dan kada će se u rog puhnuti, pa ćete vi sve skupina po skupina dolaziti i nebo će se otvoriti i mnogo kapija imati i planine će se zdrobiti i priviđenje će biti. Džehennem će zasjeda postati, nasilnicima mjesto povratka, u kome će zauvijek ostati. U njemu svježine neće osjetiti, ni pića okusiti, osim vrele vode i kapljevine, kazne prikladne. Oni nisu očekivali da će račun polagati i dokaze naše su pretjerano poricali, a mi smo sve pobrojali i zapisali. Pa trpite, mučenje ćemo vam sve gorim učiniti. A onima koji su se Allaha bojali želje će se ostvariti. Bašče i vinogradi i djevojke mlade, godina istih i pehari puni. Tamo prazne besjede i neistinu neće slušati. Gospodar tvoj će ih darom obilnim nagraditi. Gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, milostivi, kome neće smjeti niko prvi riječ prozboriti. Na dan kada Džibril i meleki budu u redove poredani, kada će samo onaj kome milostivi dozvoli govoriti, a istinu će reći. To je neizbježan dan. Pa ko hoće, Gospodaru svome će kao utočištu poći. Mi vas na skoru patnju upozoravamo, na dan u kome će čovjek dijela ruku svojih vidjeti, a nevjernik uzviknuti da sam Bog do, zemlja ostao.